onome što se desilo noćas, jednom ću morati popričati s njom. I to ozbiljno, samo da znate. Ne znam samo kako joj je palo jučer na pamet obući haljinu i lagano mi nakon nekog vremena na uho šapnuti: jel ti znaš da ja ispod haljine nemam ništa? Ama baš ništa. Da sam cijelo ovo vrijeme od ranog jutra totalno gola pred tobom i pred svima drugima, a nitko pojma nema, pa ni ti. I od tog trenutka ništa više nije bilo isto. Ljudi moji, cijelo popodne do večeri u mislima mi je bilo samo to. Kako joj skinuti i tu haljinu, pa da se uvjerim da je to istina. Pokušavao sam je dodirnuti tijekom dana, ali nisam uspio. Uvijek mi je pobjegla, izmigoljila i nastavila izazivati još više, zadižući svako malo lagano rub haljine. To mučenje trajalo je do uveče, kad sam napokon ušao u našu sobu i na podu pronašao dokaz da je cijelo vrijeme govorila istinu. Da na sebi ispod haljine nema baš ništa, osim gole, mirišljave podatne kože. Kad je s osmijehom ušla za mnom u sobu i pitala me jesam li govorila istinu ili lagala, da li zaslužujem kaznu ili nagradu. I kad je zatim skinula haljinu preko glave, pokazala mi je da je cijelo vrijeme govorila istinu. I što da vam kažem? Nisam imao srca da je kaznim zbog te igre koja me izluđivala tokom cijelog dana. Nagradio sam i nju i sebe, onako kako je ona zaželjela. A kasnije, poslije svega, imao sam snage samo još za to da je dodirujem lagano vrhovima prstiju po licu, usnama, tijelu. Šaputao sam je tiho po ne znam koliko puta: kako ćeš me sutra izluditi, iznenadi? I reci mi, molim te, gdje si bila do sada u mom životu? Gdje si bila, srećice?